zadnjih par dana odgovaram na pitanje ovo što ste mi rekli, zašto ne politička stranka. Pa zašto? Iz prostog razloga, jer ovdje vidite, večeras sjedi puno eminentnih stručnjaka, puno profesora, puno znanstvenika, puno ljudi iz nekakvih stvarnog i realnog života koji ne žele ni blizu jedne političke stranke. Zašto? Zato što te političke stranke uvijek funkcioniraju pod sistemu ucjene. Znači, ti da bi sad bio, ne znam, je li kod mene ovo i ovo i ono, moraš biti član ovo. Mi ne tražimo ljudi, mi ćemo tražiti njihovu stručnu pomoć. Mi ćemo iznalaziti i nuditi rješenja svih ovih nekakvih gorućih nacionalnih pitanja, počevši s demografijom, počevši sa zdravstvom, sa školstvom, sa gospodarstvom, znači nacionalnom sigurnošću. Mi u ovom trenutku, po tim nekakvim pokazateljima, brojkama imamo puno više iseljenih Hrvata koji žive van svoje domovine nego što nazivaju samoj Hrvatskoj. Ali međutim, mi, opet kažem, deklarativno na njih gledamo da vi ste super, mi se zapljenjemo u vas. Međutim, kada taj naš neki potencijalni Hrvat koji se vraća u Hrvatsku, želi investirati u Hrvatsku, želi uložiti u Hrvatsku, čim zakorači na aerodrom bilo koje zračne luke, on ima veliku golgotu koja počinje sa administracijom, pa do onih mister 10% ili kako ih već popularno žargonski nazivamo, da se on poželi već u prvih 24 sata vratiti nazad. Ne, znači, mi moramo otvoriti ta naša vrata, posebice našoj emigraciji, znači ljudima koji su otišli prije 40, 50, 30 godina i koji su stvorili nekakve i biznise i novce i cijelu priču vani, koji itekako trebaju biti dobro došli. Ali još ću, možda na pitanje koje mi niste ni pitali, ali koje me sad zadnjih dana medije pitaju, naša nekakva ideološka, odnosno svjetonazorska obojenost. Ne, nemamo to, apsolutno nemamo to. Naš prvi i osnovni apostolat je patriotizam, odnosno domoljublje. Ja smatram da i na ljevici, odnosno kolokvijalno rečeno ljevica i desnica, da svako treba biti domoljub. Ja želim vjerovati da i u SDP-u su domoljubi, apsolutno. Međutim, izjavio sam i to ću ponoviti opet. Stranke poput SDSS-a i Možemo apsolutno nisu naši partneri, nikad neće biti naši partneri, jer kažem, tu ne pronalazimo onaj prvi i osnovni dio koji je naš uvjet, to je domoljublje, odnosno patriotizam. Najnja svoga sna polako gubi najvažnije bitke. Uz gubitak suvereniteta, svog identiteta, gubimo i bitku s opstankom. Ugroženo je zdravlje naše djece, naše nacije. Ugrožena nam je budućnost. Jesmo li mogli drugačije? Jesmo li očekivali drugačije? Svakako da jeste. Iz toga najiskrenije podržavam svaku aktivnost koja će okupljati, približavati i usmjeravati javna djelovanja u cilju očuvanja vlastitog identiteta, vlastitog digniteta hrvatskog bila.